Zadarska regija, koja čini najveći dio sjeverne Dalmacije, zapravo je prirodni izlaz panonske kontinentalne unutrašnjosti Hrvatske prema primorskom prostoru. Geografski položaj s jedne strane element napretka i razvitka, a s druge element stradanja i propasti. Pogodnost položaja Zadra valorizirana je već od doba Liburna, upravo stoga jer se grad nalazio u političko-gospodarskoj kolijevci zemlje Liburna iz koje je crpio gospodarske resurse. Međutim, upravo je zahvaljujući svom povoljnom prometnom i strateškom položaju Zadar bio na udaru gotovo svih sila koje su htjele zagospodariti Jadranom. Zadar ulazi u historiju preko jednog grčkog natpisa koji datira iz 4. stoljeća prije nove ere. Istraživanjima je prvo naselje smješteno na poluotok. Prvo glavno pristanište nalazilo se na sjeveroistočnoj strani poluotoka gdje je luka najdublja. Jugozapadna obala poluotoka bila je prema svemu sudeći strma, slična onoj na njenu produžetku, na današnjim Kolovarama. Nije isključeno da su i tuda bila neka manja pristaništa. Glavna gradska luka prirodan je zaljev izduženog ljevkastog oblika položen u pravcu sjeverozapad-jugoistok. Omeđena kopnom i izduženim poluotokom otvorena je prema sjeverozapadu. Zaljev je originalno bio puno duži nego što je danas. Prema podacima iz 16. stoljeća možemo dužinu fiksirati na 1500 metara. Danas iznosi 1220. Na dnu luke nalaze se izvori vode, po čemu je uvala dobila ime Vrulja. Naziv je to koji živi od 13. stoljeća. Uvale su plitke i od davnina su se koristile za lov nekih vrsta riba. Sjeverozapadni dio luke naprotiv je dubok, ponegdje i do 12 metara. Izvan luke u pravcu sjeverozapada sve do poluotoka Puntamika nižu se još tri uvale slične onima u luci. Prema svom položaju Zadarska luka pruža odlično sklonište brodovima. Pogodan smještaj u plovnom kanalu i lake komunikacije s kopnenim zaleđem stvarali su idealne uvjete za razvoj jednog maritimnog naselja. Povijest pomorstva ovih prostora datira iz neolitika. Na području Zadarske komune čovjek je u neolitiku već znao prijeći s kopna na obližnje otoke. Ilire kao prethodnike Hrvata duž Jadranske obale u povijest su uveli Grci, trgujući duž istočne Jadranske obale. Tu je obitavalo ilirsko pleme Liburna, koji su se odlikovali u pomorstvu i dali poseban tip broda nazvan po njima – Liburna. Zadar se sa svojim distriktom nalazi na vrlo povoljnom maritimnom položaju. Zato je od početaka svoje historije, od Liburna i Rimljana pa do dolaska Hrvata na more, upućivao svoje stanovništvo na more. Prije dolaska Hrvata bilježe se živahne crkvene veze između Rima i Zadra koje su se održavale morem. Prodor Hrvata na Jadran rušenjem Salone digao je Zadar na položaj metropole Dalmacije kojeg je grad zadržao sve do konca Prvog svjetskog rata. Najstarije pomorske veze sa zapadom i istokom Zadar ima zahvaljujući upravo tome što stoji na čelu Dalmacije od samog dolaska Hrvata. Te veze imaju i svoju trgovinsku, diplomatsku i stratešku pozadinu. Kao glavni grad Dalmacije, nalazeći se na morskoj obali, imao je relativno slabe veze s kopnenom pozadinom. Bio je znatno orijentiran moru i prinuđen da morskim putem održava veze sa susjednim zemljama. Bilo je slučajeva i dužih pomorskih putovanja. 14. stoljeće bilježi put iz Zadra prema Aleksandriji. Od talijanskih pokrajina najstarije pomorske veze datiraju s Južnom Italijom od 13. stoljeća.
Malo je tragova o srednjovjekovnoj gradskoj luci. Spominje se u starim dokumentima iz 13. stoljeća, a zabilježen je i zapis o uređenju luke iz 1289. godine. Nakon pretposljednje zadarske pobune protiv Mlečana, Venecija je naredila da se uklone podmorske gomile kamenja oko gradskih zidina s morske strane i tada je gradska luka znatno izmijenila svoj izgled. Sljedeći je korak uslijedio u predvečerje rata s Ludovikom, koji je naumio povezati Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo s Napuljskim. Mletačka je vlada brzo reagirala i naredila da se podigne razina sigurnosti u gradskoj luci. I to postavljanjem lanca na ulazu u luku. Stigla je naredba da Zadrani, kako znaju i umiju, započnu s obnovom zidina, a Mleci će osigurati lanac. Ubrzo je i stigao, skupa s kovačem koji ga je montirao. Tako je vrlo lukavo postavljen obrambeni lanac koji je priječio ulazak bilo kojem brodu, kao i nepoželjnim gostima u luku. Prvi put se spominje u zapisima iz 4. križarske vojne. Bio je razvučen na ulazu u luku, a na istom mjestu spominje se i tijekom 15. stoljeća. Od 16. stoljeća se i gradska vrata na ovom mjestu nazivaju lančanim. Izvori ne navode je li se protezao skroz do druge obale. Prema jugozapadu bio je krajem 1243. konstruiran kaštel za mletačku posadu, vrlo pogodan za kontrolu ulaza u luku. Prema podacima iz 16. stoljeća u njemu se nalazila grupa stražara koji su se brinuli o lancu. Materijalni ostaci kaštela pronađeni su 60. godina 20. stoljeća. Ulazni dio sačuvao se na fasadi malog arsenala. Lukobran ili džiga spominje se od polovine 16. stoljeća i opisuje se da zatvara 2/3 luke, da je dug 225 koraka, širok oko 6. Visina mu je u razini mora i umjetno je napravljen nasipanjem. Providur Grimani naređuje da se lukobran pojača i to tako da svaka lađa koja bude pristala u Zadar mora na taj nasip dodati 4 velika kamena. Zadarska pomorska sila na Jadranu u srednjem vijeku nadkriljavala je pomorske snage svih ostalih dalmatinskih komuna. U srednjem vijeku izrazito se razvio promet stokom i u Zadru je za to bilo posebno krcalište na brodarici. Zemlja na kojoj je bilo krcalište pripadala je samostanu Svetog Krševana, pa su i oni imali pravo na ubiranje zakupa. Bilo je smješteno na zapadnom rtu uvale Vrulja, važnom položaju koji se nalazio nasuprot glavnom dijelu lučke obale, gdje je izgrađeno drveno pristanište koje se specijaliziralo za ukrcaj stoke. Na obali je bio izgrađen veliki tor, a od 18. stoljeća i poseban gat dugačak 20 metara, točno na mjestu sadašnje upravne zgrade marine. Promet stoke bio je vrlo živahan, znalo se godišnje krcati i do 30.000 tona stoke koja je iz Bosne i Like transportirana u Veneciju. To je Zadar učinilo glavnim krcalištem goveda i iz Turske i Ugarske. Tada su zadarski pomorci dobili pravo prioriteta u izvozu stoke i ostale robe s područja Zadarskog kontada. Operativna obala luke nalazila se u srednjem vijeku duž čitave sjeveroistočne fronte grada. Obala je tada bila dugačka oko 600 metara. Taj podatak zorno svjedoči o važnosti zadarske luke i prometu koji se u njoj odvijao. Neki dokumenti iz 13. stoljeća govore kako je bila popločana čitavom dužinom. Prema luci u gradskom zidu otvarala su se 4 vrata, od sjeverozapada prema jugoistoku. Lančana vrata, vrata Svetog Krševana, vrata Svete Marije i još jedna koja su komunicirala s arsenalom, ali se njihov položaj nije utvrdio. Gradski kapetan iz 16. stoljeća naložio je zatvaranje nekih od vrata, tako da su od srednjovjekovnih ostala samo lančana. Ipak, glavna lučka vrata bila su ona Svetog Krševana, konstruirana u samom bedemu. S unutarnje strane uzidane su ostanci jednog rimskog slavoluka, a nad njim spomen ploča u čast pomorske pobjede kod Lepanta.
Vrata su se zvala I Porta Marina. U 16. stoljeću valjalo je grad dodatno utvrditi. To je period kada je grad više no ikada izmijenio svoju fizionomiju. Stoljeće je turske dominacije u Dalmaciji, kada se mletački posjed rapidno smanjuje. Jedino čvrsto uporište je Zadar, ali I on, okružen srednjovjekovnim zidinama, ne pruža sigurnu zaštitu. Stoga su bili prisiljeni dodatno utvrditi grad. Nasipanje starih zidina I izgradnja novih utvrda, takozvanih bastiona, započela je 30. A dovršena 80. Godina 16. vijeka. Na mjestu varoša sagrađena je prostrana utvrda, takozvani forte, I tu su postojala dva mala gata koja su služila za opskrbu utvrde. U to vrijeme počela se upotrebljavati kao pristanište mala uvala u južnom uglu grada, između bastiona citadele I forte, foša. Ona još I danas služi kao pristanište malih brodova I kao luka stanovnicima susjednih otoka. I za ovu lučicu postoje zapisi kako se zatvarala lancem. Nastala su tada I glavna gradska vrata, Porta Terraferma projektanta Michelea San Michelija. On se potrudio dati im reprezentativan I monumentalan oblik s dekorativnim elementima klasične grčko-rimske arhitekture. Gradska vrata smatraju se najvrednijim arhitektonskim ostvarenjem mletačke vlasti u Dalmaciji. Godine 1546. Uređena je česma za snabdijevanje brodova vodom jugoistočno od grada. Uz fontanu bilo je konstruirano I malo pristanište. Zanimljivo je da je mletačka vlast razmišljala da se s jugozapadne strane grada izgradi nova luka, kako bi brodovi bili zaštićeni od eventualnog turskog napada s kopna. Takav plan zahtijevao je velike zahvate, pa se od toga brzo odustalo. Gradska luka se tijekom 17. I 18. stoljeća nije znatno izmijenila. Kada su prokopani obrambeni kanali jugoistočno od grada, luka je dobila odličnu ventilaciju, o čemu se u prošlosti vodilo računa. Na površini obale u luci izgrađeno je nekoliko objekata. Jedna od zgrada bila je I zgrada lučkog zdravstvenog ureda, sanita. Bila je spojena s obalom pomoću malog mostića koji se dizao preko male lučice. Na obali se nalazilo I malo istezalište. U lučka postrojenja treba ubrojiti I veliko skladište unutar lančanih vrata koje je nastalo na mjestu arsenala I od njega sačuvalo ime Veliki arsenal. Pad mletaka 1797. U pomorstvu ima znatnog odražaja. Primorski pojas Jadrana ima primarno služiti kolonijalnim interesima. Zadar tada pripada Austriji. U pomorstvu nastaju dobri uvjeti jer nije bilo ograničenja koja je do tada propisivala Venecija. Austrijske vlasti priželjkivale su porast lučkog prometa, a 1804. Dodatno je uređena lučica Foša. Otočni brodari bili su dužni pri dolasku u grad dovesti nekoliko stijena kojima se uređivala luka. Onda dolaze Francuzi, značenje luke je prvorazredno. U vojnom I civilnom pogledu ona je glavna luka Dalmacije. Tu je I sjedište komande ratne mornarice. Ipak to je donijelo I probleme jer su se svi dalmatinski brodovi držali francuskim, odnosno neprijateljskim, te su ih često plijenili ili potapali. To je uvelike utjecalo na smanjenje lučkog prometa u Zadru u to vrijeme. U prvoj polovini 19. stoljeća pridaje se luci znatna važnost. Pojačana trgovina I promet zahtijevali su I veće lučke kapacitete. Lukobran je obnovljen nakon velikog nevremena 10. prosinca 1836. Lučki svjetionik postavljen je 1853. a 1881. zamijenjen je novim. Sadašnji izgled žige definiran je između 1927. I 1933.
Stalna veza sa gradom, nešto kao taksi služba u povezivanju dvije obale, ustrojena je 1814. Svake 4 godine birao se najpodobniji prijevoznik. U početku se promet odvijao s dvije gajete, a od 1856. plovio je legendarni Vaporetto. Na mjestu današnje marine Jakov Katalinić je 1887. ustrojio brodogradilište. Mijenjajući vlasnike, brodograđevni posao ondje se zadržao gotovo 100 godina. Bio je to začetak modernih aktivnosti brodogradnje i popravka brodova. Tijekom 70. godina 20. stoljeća brodogradilište je dosegnulo maksimum te je premješteno na novu lokaciju u uvalu Vela Lamjana. Oko 1832. projektirano je pristanište od Bastiona Svetog Roka do Bastiona Moro, a 1847. otvorena su vrata Svetog Roka. U tom vremenu nastaju i neke promjene u izgledu drugih dijelova Zadarske luke. Do 1839. nasuta je i znatna površina jazina. Tek u drugoj polovini 19. stoljeća poduzimaju se zamašniji građevinski zahvati koji su izmijenili izgled luke. Izgrađene su dvije zgrade na mjestu Bastiona Svetog Dimitrija, ali ostao je problem nepostojanja jače komunikacije luke s kopnom. Stanje se nije izmijenilo još od 16. stoljeća, budući da je jedina veza vodila preko gradskih ulica kroz kopnena vrata na istočnom dijelu grada. Tek početkom 20. stoljeća počinje se realizirati ideja da se obala luke produži uz Bastion Moro prema jazinama. U to se doba projektira željeznička stanica, pa se predviđalo da se jedan odvojak tračnica dovede tim pravcem do kraja luke. Od željeznice ipak nije bilo ništa, ali se 1907. pristupilo rušenju gradskih bedema s istočne strane grada i gradnji ceste oko jazina. Paralelno se počela graditi cesta ispod Bastiona Moro. Potkraj 19. stoljeća zasut je obrambeni kanal istočno od utvrde Forte i time je luka izgubila dobar dio ventilacije. Zadar je 1920. Rapalskim ugovorom potpao pod Italiju i kao takav proglašen za Porto Franco. Bio je u rangu kakav je postao jedino u Gibraltaru i Hong Kongu, a sve u svrhu revalorizacije ekonomije i grada. I zaista, u Zadru se živjelo za 30% jeftinije nego u Italiji. Godine 1929. sagrađen je most preko luke između predjela Voštarnice i poluotoka, a 2 godine kasnije otvorena su vrata kao direktna pješačka i kolna veza s gradom. Luka je neko vrijeme bila i zračna. Hidroavionska veza između Zadra i Trsta uspostavljena je još 16. listopada 1926. Zadnji hidroavion iz Zadra odletio je za Anconu 10. rujna 1943. u 15:30, tek koji sat prije ulaska njemačkih okupacijskih trupa u Zadar. Ovim letom završila je i era hidroaviona u Zadru. Pustošenja Drugog svjetskog rata nisu mimo išla ni Zadar, dapače prouzročila su velike i teško izlječive rane. Ovaj dio grada znatno je nastradao u teškim bombardiranjima 1943. 28. studenoga američki avioni dobili su nalog napasti Zadar, brodove i luku. Luka je učestalo bila meta, a zbog nedovoljne preciznosti bombe bi završavale i po bližoj okolici. Uvala Vrulje stradala je 1944. U jezovitim bombardiranjima 28. studenoga izravno je pogođen i Vaporetto. Brodica Filippo Goridoni vozila je na ruti između Voštarnice i Brodarice, a u izvorima se nalazi podatak od 30 poginulih. Drugi izvor navodi 60 žrtava i podatak kako nije bilo direktnog pogotka brodića. Tu tragediju opisao je Vladan Desnica u svom Zimskom ljetovanju, kao i Don Giovanni Lovrović, svjedok tog vremena koji je opisao strašan prizor luke obojane krvlju s komadima tijela koja plutaju.
Odmah nakon kraja rata pristupilo se obnovi, pa se nisu samo obnovila sva porušena pristaništa, gatovi i most, nego se definitivno i regulirala veza jazina s obalom luke ispod bastiona morom. Obala je proširena i izgrađena je prostrana cesta. Današnji most pušten je u promet 12. svibnja 1962. Od sredine 20. stoljeća gradska luka više nije u mogućnosti prihvatiti velike putničke i trgovačke brodove. Zbog toga se 1955. gradi nova luka u uvali Jelenici, Gaženici, koja do kraja 60. postaje važna lučko-industrijska zona. Ona velikim dijelom generira društveno-gospodarski razvitak grada i regije. 2004. rekonstruirana je i proširena Istarska obala, a produbljeno je i pristanište u pročelju stare gradske luke, gdje sada mogu pristati i najveći putnički brodovi. Brojni zadarski otoci te uski morski prolazi i kanali otežavaju dolazak najvećih teretnih brodova. To je jedan od ograničavajućih činitelja intenzivnijeg razvoja suvremene zadarske trgovačke luke. Uvala Brgdeti, koja se nalazi u neposrednoj blizini Gaženice, otvorena je prema jugoistoku i nema značajniju lučku funkciju zbog svoje plitkosti. Neprocjenjiva je ekonomska dobit za Zadar nova luka Gaženica. Stara luka preko koje se tijekom stoljeća odvijao promet ostala je i opskrbna luka za grad, a njeni spomenici svjedoci jednog života koji je jače ili slabije pulsirao u njoj, prateći oscilacije ekonomskog razvoja našeg starog pomorskog grada. Suvremeni razvoj Zadarske luke temelji se na revaluaciji najjužnijeg kraka hrvatskog praga, prirodno najpovoljnijeg prijelaza između kontinentalne i primorske Hrvatske. Zadarska je luka predstavljala i refrakcijsku točku različitih političkih, kulturnih i vjerskih utjecaja. Preko Zadra prema zaleđu povijesna svjedočanstva upućuju na dvosmjeran utjecaj Zadra i njegove luke kao tehničke premosnice. Sjetimo se svih velikih imena koja su zadarsko ime utkali u europsku kulturnu povjesnicu.